Zima je, ljudi navlače rukavice da im ne bi promrzle ručice, no mi smo navukli rukavicu koja će nas odvesti drito i direktno u budućnost. Jedan od njezinih izumitelja, naš večerašnji gost, Mate Rimac, dobrodošao u Globalno sjelo. Hvala. Čemu služe ove futurističke rukavice? To su vam rukavice koje će zamijeniti konice miša. Znači sve funkcije tipkovnice miša ćete imati zgodno smješteno na ruci. Sve funkcije tipkovnice i miša, da? I miša. Moćete komunicirati sa računalom bez da koristite tastature i... Da. Znači vi ležite doma lijepo na kauču, imate monitor pred sobom, može biti 5 metara od vas, vi ležite i pišete, recimo, dokument neki. Može jedna mala demonstracija? Evo, nema problema. Znači, evo ja laganim dodirima kontakata na svojim prstima pišem isto koji na tipkovnici. Pitat ću vam profesora Ivicu Vlajnića sa Srednje strukovne škole Samobora. Ova famozna rukavica nastala kao maturalni rad. Tako je, to je maturalni rad koji su izradili Luka Bošnjaković, naš bivši učenik. Kojeg večeras nema. On ima neke obaveze na fakultetu, inače sada student fakulteta elektrotehnike i računalstva i naš Mate. Mate je došao kod mene u kabinet sa tom izuzetnom idejom. Evo, ja sam odmah njemu predložio da se poveže sa Lukom. Njih dvoje su mi djelovali kao jedna odlična kombinacija koja bi mogla izraditi tako nešto i uspješno se prezentirati na svim ovim natjecanjima. Uspjeli su. Luka je upisao elektrotehniku, a ti ekonomiju. Tako je. To je dobra kombinacija, vidite. Ima puno dobrih izumitelja, svi to znamo u Hrvatskoj, i koje su imali dobre ideje, ali ih nisu uspjeli ništa da raditi na njima, recimo, nikakve koristi od njih. Zato ja mislim da je ekonomija dosta bitan dio tome svemu. Važno je prodati dobro svoj izum. Tako. Pa jeste li našli mogućnost da prodate? Evo, rukavicu, to nikom ne dam. To sam napravio patent i to ćemo sami proizvoditi u Hrvatskoj, nadam se. A moj drugi izum, retrovizore, to sam stupio u kontakt sa stranim proizvođačima automobila. Jedan je njemački, veliki, ne znam sad već koji, a drugi je francuski dobavljač automobilske opreme i s njima sam sad u pregovoru, tako da... Riječ je o retrovizoru koji eliminira mrtvi kut. Tako. Kad čovjek zaokrene upravljač, tako se isto okreću i ogledalca u retrovizoru. Tako je, recimo, vozite se ljubimskom 3 trake u srednjoj traci, hoćete se prebaciti u lijevu traku i vi date žmigavac, retrovizor se okrene, vi pogledate u mrtvi kut, da li ima koga, ukrenete volan i senzor na volanu registrira da ste vi krenuli u prestrojavanje, vrati retrovizor kako su bili i prođete sretno. Profesor, ovaj maturalni rad je u stvari već pomeo dosta nagrada na različitim natjecanjima i sajmovima inovacija u Briselu, u Nürnbergu. Tako je, evo, nakon našeg izlučnog natjecanja, državnog natjecanja inovacija u Puli, mi smo se plasirali kao prvi na natjecanje inovacija u Seulu. To je svjetsko natjecanje juniora gdje smo osvojili zlatnu medalju. Nakon toga dobili smo pravo da sa dva rada predstavimo našu školu i Hrvatsku na međunarodnom natjecanju u Nürnbergu gdje smo osvojili u dvije različite kategorije zlatnu i srebrnu medalju. I nakon toga kruna uspjeha, prvo vatreno krštenje, Mate i Luka su nastupili u Briselu na međunarodnom natjecanju inovacija u seniorskoj kategoriji gdje su također osvojili zlatnu medalju i posebno priznanje. Odlično. Jeste li poveli tako vrijedne i marljive dečke negdje na maturalno putovanje? Pa poveo sam ih već godinu dana prije, a i te ideje datiraju iz tog vremena. Gdje ste bili na maturalcu? U Češkoj. U Češkoj. Kako je bio vozač? Bio je odličan, bio je još bolje da imamo aktivne retrovizore.